Dragi gledatelji, dobar vam dan na početku još jednog tjednika Kronike Velike Gorice. U nastavku pogledajte što vam sve danas donosimo. Proteklog vikenda diljem Turopolja slavilo se Jurjevo. Folklorna društva su pjevala i plesala, prikazivali su se stari običaj, palili su se krijesovi. Središnje događanje je bilo u Lukavcu, no loše vrijeme nije privuklo velik broj posjetitelja kao proteklih godina. Ipak u okolnim mjestima, pa tako i u Velikoj Gorici, bilo je svečano. U narednim minutama pogledajte gdje je sve bila naša ekipa za Jurjevo. Kulturno-umjetnički program folklornih društava okupio je posjetitelje u šatoru pored dvorca, nakon čega je slijedio večernji dio programa. Pucanje iz kubora i topova te paljenje jurjevskog krijesa pokazalo je pravu jurjevsku tradiciju. Jutro nije obećavalo, ali ipak vrijeme se smirilo. Sveti Juraj je opet stavio blagoslov na svoje postrojbe, na turopoljske banderi, tako da možemo reći da evo, manifestacija ide prema kraju uz kulturno-zabavni program i vjerujemo da bude sve proteklo u najboljem redu. Posjeta je dobra. Nažalost, neki dijelovi manifestacije su morali biti odgođeni zbog kiše, ali u najvećem dijelu je manifestacija odrađena. Posjećenost Jurjeva u Lukavcu je bila slabija nego prošlih godina, što možemo pripisati lošim vremenskim uvjetima. Ipak, mještani u naseljima gdje se Jurjevo slavilo u subotu, okupili su se u većem broju. Okupilo se nekoliko tisuća velikogoričana i naših dragih gostiju koji su došli obilježiti tradicionalno Jurjevo. Ne samo danas tu, nego i protekli nekoliko dana ili čak možda i tjedan dana po našim okolnim naseljima održavali su se jurjevski običaji i na taj način, dakle, palili jurjevski krijesovi. Na taj način smo eto uspjeli otrgnuti od zaborava Jurjevo. Zapravo nikad nećemo ni dati da Jurjevo padne u zaborav. Nadamo se kako će sljedeće godine ljepše vrijeme okupiti još više ljudi u Lukavcu kao što je to bilo prethodnih godina. A Jurjevo u Gradićima ove godine proslavljeno kod etno kuće Gradići u organizaciji Kulturno-umjetničkog društva. Radili smo bogati kulturno-umjetnički program, evo tu kod naše stare hiže. Sada ćemo zapaliti jurjevski krijes, nakon toga ljudi mogu degustirati domaće kolače naših baka koji su pripremili naši vrijedni članovi. Jurjevo se slavilo i u Mičevcu koji svake godine ima sve raznovrsniji program. Ove godine oduševili su strašnim zmajem koji je glumio u igrokazu Vojuvane Turopolcov zmajem. Pripremljeno, pozor! Igrokaz je inspiriran mnogim legendama o Svetom Jurju. Po jednoj legendi govori se da je u blizini grada Silene živio jedan zmaj koji je izlazio iz vode i koji je ugrožavao stanovnike toga gradića, pa smo oni davali domaće životinje, dakle, da, evo, kao hranu, da se smiluje, da njih ostavi na miru. Međutim, on je ipak se obezobrazio, pa je počeo tražiti da mu se žrtvuju mladići i djevojke, pa je tako jednog dana došao red i na princezu. Mi smo na neki način tu legendu, dakle, iz te daleke povijesti prenesli danas u Mičevec, dakle, zmaj je došao na današnji dan u Mičevec, isto je tako htio ugroziti stanovnike Mičevca, međutim, mi smo se, evo, ipak pripremili da ga dočekamo vatreno, pa smo pripremili tri kubore, tri muškete, puške, tri topa, vješto zapucali prema njemu i on je otišao dalje svojim putem. Igrokaz nije bila jedina posebna stvar u programu koji je Mičevec priredio.
Nakon prikaza borbe, mlađa i starija sekcija djece Kuda izveli su svoje koreografije, a potom je zapaljen jurjevski krijes. Vatrogasci su u Mičevcu imali posebnu ulogu, stvorili su vodoskok oko krijesa spojivši time nespojivo, vatru i vodu. Festival folklora svojevrsni je uvod u proslavu blagdana Jurjeva, zaštitnika Turopolja. Velikogoričani su pozitivno reagirali, vidimo po broju ljudi u parku da je ovo manifestacija koja ima izuzetno dobru posjećenost i sudjelovanje velikog broja izvođača, praktično cijela naša kulturna scena, brojni folklorna društva, zborovi su danas u parku, a u večernjim satima ćemo imati jedan lijep koncert. Već 10 godina izviđački odred Tur priprema krijes. Ove godine složili su ga u samo 2 sata uz pomoć DVD-a Velika Gorica. Nisu imali puno vremena jer je proslava Jurjeva prebačena za dan ranije zbog najavljene kiše na sam blagdan. Ljudi su bili vezani poslom i školskim obavezama, ali skupili smo se u 16 sati do 18 krijes je bio gotov. Koliko ima tu letvica? Nismo ih brojali, možda bi se dalo u kubicima, nekih 2 kubika drva vjerojatno. Jurjevo se u Turopolju slavi od davnina, usko je povezano s dolaskom proljeća i početkom nove gospodarske godine. Recimo najznačajniji su ti ophodi Jurjaša, gdje jedan dečkić sa 2 curice, tako je bilo u ovom dijelu da Turopolja, tu gdje je Mičevec, Mlaka i Lomnica, išli su dakle po mjestu, od kuće do kuće, darivali su zelenim grančicama domaćina, dobivali za uzvrat neko jaje, jabuku, neki ili kolač. Na taj način, na neki način su i u stvari oni i tražili posao pastira. Dakle, to su bili jedni običaji koji su evo vladali do možda i do drugog svjetskog rata. Ove godine izostale su kućice i scenski prikazi, no bez obzira na taj nedostatak, građani i njihovi gosti iz drugih dijelova županije okupili su se na festivalu folklora i paljenju krijesa Noć u oči Jurjeva. Pa u redu je ono, bar se neki sadržaje događaju u Velikoj Gorici u zadnje vrijeme, ne, to je sve u redu. Ne. Izviđači imaju paljenje krijesa, kudovi, sve je to okej. Okay, od kad se to uredilo, zadovoljni smo kao građani, jel? Jako dobro, veselo, interesantno. Jedva čekam da Zlatni Cifriki nastupaju, jer mi tamo nastupa sestra. I šta će plesati? Pjevati će Turopoljska divlja roža, mačka i miš i We All Live in the Yellow Submarine. Pa evo, za sad je okej, baš je lijepo, mislim. Kako je tebi danas ovdje? Super. Kako se zoveš? Zara. Zara, evo, kako se zabavlja, šta ti se najviše sviđa? Ovo kad će paliti vatru. Gimnazija u Velikoj Gorici proslavila je svoj 25. rođendan. Mnogo učenika prošlo je kroz ovu školu u tom razdoblju. Većina ih bez problema upisuje željene studije, a mnogi učenici se bave sportom i u tome su vrlo uspješni. Svečanim programom obilježena je 4. stoljeće Velikogoričke gimnazije. Profesori, bivši i sadašnji učenici, sudjelovali su na akademiji povodom rođendana njihove škole. Unatrag 25 godina ponosni smo na sve naše učenike koji su na raznim sveučilištima i ponosimo se njihovim znanstvenim radovima, ali i u svim drugim segmentima društva sudjeluju kao mladi, kritični, samosvjesni ljudi. Ja čestitam svima koji su radili i koji rade u gimnaziji. Nadam se da u buduće naša gimnazija
kada se ona nastavi na dobre kvalitetne vrtiće, na dobre kvalitetne osnovne škole i kada je preduvjet za dobro i kvalitetno veleučilište, odnosno u budućnosti sveučilište, da je jedan vrlo, vrlo bitna karika našeg lanca koji se zove Lijepa Velika Gorica. Mnogo učenika prošlo je kroz ovu školu u tom razdoblju. Većina ih bez problema upisuje željene studije od prava, arhitekture, građevine, filozofije, medicine i drugih. Pa namjeravam upisati FER, a mislim da ću imati dosta znanja sa ovom školom, da mi je dosta toga otvorila, dosta puteva za napred. Teško je, treba se puno truditi, ali na kraju će sve to isplatiti. Svake godine učenici sudjeluju na raznim natjecanjima od državnih do svjetskih. Mnogi se bave sportom i u tome su vrlo uspješni. Ulaganje u obrazovanje uvijek je isplativo. Tako će gimnazija, zahvaljujući projektu e-škola, digitalno biti opremljena. Učenici će dobiti kvalitetniju edukaciju, a stjecanje novih znanja bit će prilagođeno zahtjevima modernog europskog tržišta. U parku doktora Franje Tuđmana i Pučkom otvorenom učilištu održana je manifestacija Sve je to moj dom povodom Dana planeta Zemlje. Mladi i stari Goričani imali su priliku upoznati se s bogatstvom flora i faune turopoljskog kraja. Učenici 6. i 7. razreda osnovne škole Eugena Kumičića radionicama na otvorenom obilježili su Dan planeta Zemlje. Na njima su učenici mogli naučiti ponešto o vodozemcima i gmazovima karakterističnim za šume i rijeke Turopolja, a svoje impresije pretočili su kredama na beton iza Pučkog otvorenog učilišta. Pa, meni se svidjelo crtanje sa kredama na betonu i dio sa životinjama i sa žabama i sa zmijama, jer je zanimljivo uređeno. Da je učenicima zanimljiv ovaj pristup, odnosno terenski rad, potvrdile su nam i naše sugovornice. Pa, bilo bi zanimljivo i mislim da bi svi više naučili, jer kada nam je nešto zanimljivije, to lakše naučimo. Da, sigurno svi više voli biti ovako u prirodi nego u školi i sjediti za klupama i tako učiti. Ja isto mislim i možda bi potaknuli druge da čuvaju prirodu i nešto tako. Učenici 6. C razreda osnovne škole Eugena Kumičića prikazali su svoja strašila izrađena od recikliranog materijala. Strašila su izrađena u sklopu projekta Mali ekolozi velike nagrade, kojeg provode udruga Bioteka i trgovački lanac MECETA, s kojim su se učenici plasirali u drugi krug ovog natječaja. Strašila će biti postavljena u gradske vrtove i štititi urod urbanih poljoprivrednika. Evo, reci nam Marko, koliko vam je trebalo da izradite ovo strašilo? Mako, 2-3 školska sata. I daj mi reci kako se zove, su se svi uključili izraditi? Ma jesmo, svi smo se uključili. Svi smo radili zajedno. Obilježavanje Dana planeta Zemlje programom pod nazivom Sve je to moj dom organizirao je Upravni odjel za urbanizam i zaštitu okoliša grada Velike Gorice u suradnji s udrugama DOR, Odraz, Zmag i Hilom. Na ovaj način smo htjeli obilježiti Dan planeta Zemlje te spomenuti neke upitne teme vezane u zaštitu okoliša našeg područja, a to je znači očuvati prirodne resurse ovog kraja, što šume, što vode, što i životinski biljni svijet koji ovdje živi. Organizatori su pripremili radionice za odrasle, koji su se u Pučkom otvorenom učilištu mogli upoznati s projektima održivi razvoj i lokalni razvoj vođen zajednicom i participativno upravljanje prirodnim resursima, ali i pogledati dokumentarni film i od jutra do večeri proteklog petka izmjenjivali su se čitatelji u gradskoj knjižnici Velika Gorica. Došli su vidjeti, poslušati i upoznati pisce svojih omiljenih djela. Noć knjige, naime, ove godine u Gorici bila u znaku druženja s autorima. Jedan je velikogoričanin, tu živi, radi, piše, sklada. Drugi je svjetski putnik koji svoja djela stvara ondje gdje se trenutno nalazi, a sada je to Velika Mlaka. Prvi je Zlatko Majsec, naš kolumnist, Frik iz Kvarta i Melka Minjo, a drugi je Bekim Sejranović, pisac koji je donedavno živio u Norveškoj, a sada stvara u Hrvatskoj gdje su njegova djela vrlo čitana. Obojica autora sudjelovala su na noći knjige u gradskoj knjižnici. Ali fakat nisam ni očekio ovak, ovoliko dobru reakciju ljudi, baš onak štrecnulo me da ljudi to čitaju i da im je to ovoga, da to doživljavaju ovoliko bitnim kao što su se neki poslije izjasnili ljudi dok čovjek mišljenja stvarno drži. Ja naprosto uživam u oslikavanju te svakodnevnice ovoga, kroz te svoje priče i pjesme, a mislim da to onda očito i ljudi osjete, jer mislim da je važno da se ja zabavljam dok to radim, jer kako očekivati da nekom bude zabavno ako se ja ne zabavljam dok to radim, ne?
a dobro prihvaćen od publike u Hrvatskoj je i Bekim Sejranović. Njegov posljednji roman, Tvoj sin Huckleberry Finn, napisan je i na hrvatsko-bosansko-srpskom, kako sam autor voli reći, i na norveškom jeziku. Sad sam dobio stipendiju od norveške države. Nadam se da ne namjeravaju tim putem me ušutkat. Da im je to način da me ušutkao, kao sad smo ti dali lovu i sad nas ne smiješ kritizirati, ma ne, šalim se. Bit će sigurno još knjiga na norveškom, ali kao što rekao, to je sve zbog financijskih razloga. Uz pisanje radi i kao sudski tumač u Norveškoj i uz sve to putuje svijetom, a kao kod kuće osjeća se upravo u Velikoj Mlaki. I onako kad se vratim sa turneje koja recimo traje 5-6 dana, a znate, te promocije nisu uvijek samo promocije, onda se mora s ljudima i sjediti i popričati, popjeti i onda se vratim umoran i onda budem tako sretan da imam tu hižicu malu, onda se zavučem, zaključam, ugasim telefone i spavam 2 dana. Tako da za sada mi je najviše dom tu u Velikoj Mlaki. Na noći knjige, ali i jutarnjim satima, s djecom se družila Anđa Marić, koja je najmlađoj čitateljskoj publici predstavila svoj roman Afra. Večernje druženje tradicionalno su otvorili članovi folklornog ansambla Turopolje. Učenici od 1. do 4. razreda osnovnih škola sudjelovali su na 4. festivalu Univerzalne sportske škole. Festival je održan u Velikoj Gorici, a kako je ondje bilo, saznate u sljedećim minutama. U gradskoj sportskoj dvorani Velika Gorica održan je 4. festival Univerzalne sportske škole. Festival je okupio osnovnoškolce Zagrebačke županije stare od 6 do 10 godina. A upravo je to razdoblje kada djeca postaju dovoljno zrela da uđu u svijet sporta. Ovo je dob djeteta gdje je krajnje vrijeme da učestvujemo sa što više tjelesnih aktivnosti, sa što više raznolikih tjelesnih aktivnosti kako bi se dijete što lakše socijaliziralo, prvenstveno u društvu i okružju u kojem se nađe, a isto tako da kako bi dijete dobilo što više informacija o svim sportovima u kojima bi se eventualno mogli dalje baviti. Organizator festivala bio je Županijski školski sportski savez. Domaćin manifestacije kao i protekle 3 godine bila Osnovna škola Ščitarjevo. Osnovna škola Ščitarjevo bila inicijator i svih ovih 4 festivala, zapravo uvijek u organizaciji Osnovne škole Ščitarjevo, upravo zbog toga što nam je želja bila da i Zagrebačka županija pokaže što se sve radi na Univerzalnoj sportskoj školi. Univerzalna sportska škola prilagođena je učenicima 1. do 4. razreda osnovne škole, a cilj je omogućiti djeci da kroz igru i sport razvijaju svoje motoričke i socijalne sposobnosti. Program se provodi na tjednoj bazi kroz 4 školska sata. Kod nas su tu uključeni baš učenici 1. i 2. razreda i mi smo to još specifično napravili na način da smo tu uključili učenike koji su u produženom boravku, tako da su im ponedjeljak i četvrtak najdraži dani kad su u produženom boravku, upravo zbog toga što sudjeluju u programu Univerzalne sportske škole. Zarazni dječji smijeh koji se širio gradskom sportskom dvoranom i sreće na njihovim licima najbolji su pokazatelj koliko djeci znači ovakve sportske priredbe i bavljenje sportom uopće. Veliko priznanje treba odati profesorima tjelesne i zdravstvene kulture, koji kroz ovakve programe nastoje mladim ljudima usaditi zdrave životne navike. Njima ništa nije nemoguće. Iz njihove male radionice svake godine izlaze uređaje koje smo do prije par godina gledali na filmovima. Tehnička škola u Velikoj Gorici nije poput ostalih. Ovdje, uz učenje teorije, praksa izrazito važna. Svo znanje konkretno se primjenjuje u radu, a rezultat je, uvjerit ćete se, i više nego odličan. Puno smo tog naučili. Prvo smo krenuli sa 3D printanjem, kasnije smo krenuli slagati konstrukciju i nakon tog smo krenuli programirati. Počeli smo na početku ove godine. Izradom rovera, to 5 škola. Bili smo programirali, radili sve ove mehaničke dijelove i to. I kako je bilo raditi na nečem takvom? Bilo je odlično, dobro iskustvo, puno smo tog naučili. Bruno i Karlo učenici su 3. razreda srednje strukovne škole smjer elektrotehničar u Velikoj Gorici. Ovaj rover, na kojem su vrijedno radili sa još 3 svojih prijatelja i pod vodstvom mentora, čak i u svoje slobodno vrijeme, dio je projekta 3D tvornica budućnosti. Moram naglasiti da je najveći dio išao
u slobodno vrijeme učenika. Znači učenici su subotama, nedjeljama dolazili van nastave u svoje slobodno vrijeme i tu ih moram pohvaliti, ali stvarno su odgovorni, pedantni, ustrajni, zainteresirali su se, to ih zanima i ja bih rekao da su na neki način uživali to raditi, a i meni škola je drago kad vidimo da učenici žele, onda im i omogućimo, znači, maksimalno što sve možemo sa strane škole da se oni mogu usavršavati, educirati, stjecati nova znanja. Projekt 3D tvornica budućnosti financiran je sredstvima iz Europske unije, a vrijedan je 2 milijuna kuna. Nositelj je Tehnička škola Sisak, a među partnerima su još 4 tehničke škole. Iz Kutine, Osijeka, Zadra i naravno Velike Gorice. Svaka škola ima svog rovera. U sklopu projekta Srednja strukovna škola u Gorici dobila je i 3D printer. Učenici su 30% našeg rovera izradili na ovom printeru. Znači, počeli smo sa nekakvim kotačima, kasnije smo i oplate printali, nosače za senzore, nosače za fotonaponske ćelije. Znači, u principu sve što si čovjek zamisli, što može nacrtati u 3D, može se i isprintati. Kotači su se printali i do 30 sati. Prva faza projekta, koji je trajao 8 mjeseci, sada je završena. Sljedeći korak je nadogradnja vozila kroz narednih 7 godina. Koraku bi ugradili robotsku ruku koja bi zaista mogla skupljati nekakve uzorke na nekoj udaljenosti. Svake godine bi dograđivali nekakve još bolje performanse, karakteristike, senzore, module. Na taj način učenici nastavljaju sa edukacijom i druge generacije, a i škola taj proizvod, ajmo reći, taj rover usavršava, uzdiže na jednu višu razinu. Da učenje može biti i zabavno dokazuju generacije učenika Srednje strukovne škole Velika Gorica. Pod vodstvom svojih profesora i mentora imaju priliku sudjelovati u projektima kojima se rijetko koja srednja škola, ne samo u Hrvatskoj, već i u svijetu, može pohvaliti. Mnogi će nastaviti školovanje na fakultetima, stečenim znanjem i iskustvom, već sada su konkurentni na tržištu. Još samo da ih zadržimo u Hrvatskoj. Naša ekipa uputila se na uvijek zanimljiv i zabavan koncert. Fix i prijatelji svirali su svojoj vjernoj publici. Ovaj susret ujedno je bio i najava za VG Blues, Country i Rock Festival, koji će se održati u sklopu tradicionalnih goričkih večeri krajem svibnja. Prošlog se tjedna u dvorani Galženica održao zanimljiv koncert Miroslava Giljanovića Fixa i prijatelja. Ugodne melodije činjele su romantičnu atmosferu za sve ljubitelje blues, country i rock glazbe. Uz Fixa svirali su i mnogi gosti. U znak podrške i naše dugogodišnje suradnje, mi svi glazbeni smo se odazvali na ovaj event, na ovaj događaj i rado ćemo ga poduprijeti sa našim znanjem i našim sviranjem. Jel? Na koncertu su bile prikazane autorske, ali i već poznate pjesme. Ovaj susret bio je najava za VG Blues, Country i Rock Festival, koji će se održati u sklopu tradicionalnih goričkih večeri. Iako to već, znači, ovoga radimo, mi to, znači, već radimo to mjeno ovoga 4 godine. Samo treba malo vremena da se ljudi ovoga priviknu, ne? Zna se kakva je kod nas glazba, ali ipak je velim ko 6. grad u Hrvatskoj ovoga bi trebali imati taj jedan veći, jači blues festival kak imaju i ostali gradovi. Susret je završio nastupom mladog benda Ritam ulice. Od samog početka susreta nijedna pjesma nije završila bez ovacija publike. Vjerujemo kako je ovo pomoglo da posjeta na nadolazećem festivalu bude još veća. Zvuci gitara doveli su nas do kraja još jedne emisije. Ako ste što propustili, pronađite nas na Facebooku, portalu i Instagramu. Do ponovnog susreta za tjedan dana, pozdravlja vas ekipa Kronika Velike Gorice.